Trećeg dana trajanja Vukovar Film Festival konačno je izašao i na svoje vanjske lokacije, koje su do sada radi vremenskih uvjeta bile nedostupne, terasu Agencije za vodne puteve i prekrasni perivoj dvorca Elc. Od glavnog programa treba istaknuti dokumentarac U braku sa Švicarcem Arsena Oremovića, kao što i sam naziv kaže, vrlo aktualnu priču o žrtvama kredita u švicarskim francima u Hrvatskoj, odnosno o problemu na kojem se vjerojatno najdramatičnije i najskuplje zrcale nebriga države za vlastite građane, te nedostatak spoznaje da je u ovakvim slučajevima intervencija vlasti ne samo moguća, nego i obvezujuća. Prikazan je i dugometražni igrani film bosanskog oskarovca Danisa Tanovića, koji je osvojio Srebrnog medvjeda za najboljeg glumca, epizoda u životu Berača željeza, a za ljubitelja američke mainstream kinematografije u sporednom programu Svijet vrtio se novi uradak legendarnog redatelja Woodya Allena, Blue Jasmine. Jučerašnjim je pak programom dominirao drugi redateljski izgled Filipa Šovagovića, visoka modna napetost s Goranom Navojcem u glavnoj ulozi. Prilično loše kritike prvenca Pušće Bistre ipak nisu obeshrabrile Šovagovića, a vjetar u krila, barem medijski gledajući, filmu je donio angažman bivšeg predsjednika Stipe Mesića. Mislim, meni je to bilo drago, moram reći, bilo drago i malo mi je bilo samo nekako možda krivo zbog nekih drugih tu isto naturščika koje smo imali onako u filmu. Mislim, u principu mi u svakoj drugoj sceni zapravo kao imamo naturščika, ne? Mislim, to na kraju matematički kad se zbroje se dođe do tog rezultata. Oni su kao prošli kao i ostali anonimusi u filmu, ali moram reći da mi je puno više bilo drago nego što mi je kao možda zbog toga bilo krivo. Kako će film proći kod publike, ostaje za vidjeti, pogotovo imajući u vidu opću nezainteresiranost za domaći film, no redateljski povratak Filipa Šovagovića, premjerno prikazan u Puli, kritika je puno bolje prihvatila, no spomenutu Pušću Bistru. Film prati načelnika mjesta na udaljenom dalmatinskom otoku, koji je potaknut novom regulativom, odlučio učiniti sve, ne bi li svom selu priskrbio status grada. Iz jučerašnjeg programa spomenimo i dokumentarac Beer Land, Zemlja piva, američkog redatelja Metta Sweetwooda, koji na duhovit način obrađuje njemu nesvatljivu i donedavno nepoznatu njemačku pivsku kulturu. It's the way that they drink beer. It's the way that people come together. Radi se o načinu na koji Njemci piju pivo, kako ih zbližava. Pivo je za njih medij komunikacije. Njemci pivo promatraju kao način izražavanja. To mi je otkrilo jednu simpatičnu paralelnu stranu Njemaca, koju ranije nisam vidio. Znate kako oni kažu? Ako želiš nekog upoznati, popij piće s njim. Sweetwood vjeruje da će rješavanje misterija njemačke pivske kulture biti ključ u shvaćanju njemačkih kontradikcija, pogrešnih stereotipa i insajderskih saznanja o ispijanju koje čini se Njemci dijele samo među sobom. Dakle, festival doista donosi sve redom vrhunske filmove i iz Hrvatske i iz regije i iz svijeta, što samo ponovno potvrđuje da je VFF sve bitnije ime na festivalskoj karti. Puno to znači za istok države, a pogotovo za sam grad Vukovar. U smislu turizma, što da vam kažem, grad Vukovar će imati 10.000 novih stanovnika za vrijeme film festivala. Kapaciteti popunjeni, hoteli popunjeni i u svakom slučaju i naši ugostitelji svi će imati priliku da se prezentiraju sa svim onim specijalitetima koje imamo, a posebno Vukovarci sa tim našim poznatim dobrim duhom grada Vukovara. Ove godine Vukovar Film Festival prepoznao i Amex. Drago mi je da sam u Vukovaru i da je PBZ Karca svojim brendom American Express sponzor ovako važnog i lijepog događaja. American Express uvijek nastoji podržati vrijedna lokalna događanja, a Vukovar Film Festival je svojim dosadašnjim programom, jedinstvenim lokacijama na kojima se prikazuju projekcije te popratnim sadržajima u ovih 7 godina izrastao u kvalitetan globalni brend. No festival znači i puno više od puke smotre filmova ili funkcije turističkog magneta u svojih 5 dana trajanja. I skupiti to na jednom mjestu znači ljude prisiliti ili im pružiti šansu, kako god mi to rekli, da vide gdje živimo i kako živimo. Zato je to neprocjenjivo dragocjeno. Pogledajte, nije slučajno, ima jako puno većih gradova, važnijih gradova uz Dunav. Nije se to slučajno dogodilo u Vukovaru. Ja baš vjerujem da je to
upravo borba za budućnost, borba za nešto da ljudi što prije se izvuku iz loših vremena i krene normalan život. Ministarstvo je doista prepoznalo festival i njegov program, ali i entuzijazam koji može splasnuti ako se ne pomogne financijski, kaže Stoje Savljević, dodajući kako je siguran da će nakon ove prijelomne godine ljudi iz Havca na godinu biti daleko darežljiviji.